Naime, nadležni su kolodvor, namesti su trg, a nevadi su nema veze. Toliko o srodnosti slavenskih jezika. Prevođenje naravno nije isključivo prevođenje iz jezika u jezik. To je i prevođenje iz jedne kulture u drugu. Vidjeli smo primjer psovke. Ja znam jedan primjer iz marketinga. To je inače zapisano u knjizi koju sam lani greškom dao na našu akciju knjige na vagu, knjige na metre. Zove se Another One Bites the Grass, ne dust, nego baš grass. Gdje govori o tome kako bi marketinški stručnjaci trebali uvijek voditi računa da im poslove na nekom stranom tržištu rade lokalci, da rade domaći, a ne da se oni prave važni, pa oni njima objašnjavaju što će prodati proizvod na njihovom tržištu. U nekoj afričkoj zemlji, sad se više ne sjećam jer knjige više nema, su izbile goleme demonstracije, ulične neredi, to ima i fotografija u knjizi i tako, zbog čega? Zbog toga što je neka britanska, mislim, firma tamo krenula prodavati mlijeko u prahu za bebe. Dječje mlijeko u prahu. I sve je bilo ok, originalno pakovanje, samo su na njihovom jeziku napisali ne znam šta ono sa strane. I ljudi su za 5-6 dana krenuli razbijati izloge, razbijati dućane, sve što im se nađe pod rukom razbiti ili ukrasti ili nešto. O čemu se radi u toj kulturi lokalnoj? Svi njihovi proizvodi od uvijek, kako se pakuju, na pakovanju imaju sliku onoga što je unutra. Ovdje je bilo malo bijelo dijete, a unutra je bio bijeli prah. I oni su pomislili da su im došli nekakvi mrci ne prodavati bijelu djecu, da su krenuli rušiti trgovine. Dakle, ne prevodi se samo iz jezika u jezik i ne možete prodati istu stvar u neku sasvim drugu kulturu. Ja mislim da je to tema u kojoj Đurđa može dosta toga reći, jer nisu bez vraga sve pohvale na njezin račun kao prevoditeljice, nije bez vraga jedna od najcijenjenijih prevoditeljica na slovenski jezik. Hvala lijepa, naravno, najbogatija pokazala sam vam. Oprostite, ja neću stajati jer ovdje mi je preusko, ovdje ću biti previše eksponirana, ovako mi je baš taman, tako da hvala lijepa. Ja bih sad mogla svemu ovome što smo čuli još nešto dodati, ali ja sam se poučena lanjskim primjerom država toga što su mi rekli. Ovo je pričivin, moraš ispričati priču i ja ću sad ispričati priču koja se tiče prevođenja. Neću o sebi govoriti, drugi su uvijek zanimljivi. Prvo ću vam reći kako je priča strukturirana. Priča ima 3 dijela. Prvi dio će biti pripovjedni, narativni, tu ću pripovjedati priču o dvoje ljudi. I tu priču ću pripovjedati jako sporo, molim vas za razumijevanje, otkrit će vam se u drugom dijelu zašto ću tu priču tako sporo govoriti, jer u drugom dijelu koji je meta dio, pripovjedat ću o pripovjedanju. Dakle, o strategiji, to je pripovjedno i zašto to, zašto ono. I u trećem dijelu ću vam reći nešto o naslovu. Naslov moje priče jeste Rakija je dobra, meso je pokvareno. Dakle, u trećem dijelu ću vam onda objasniti opet metatekstualno, dakle što je s kim i kako sve to skupa se referira na naslov našeg druženja, prevoditi žednog ili žedne preko vode. Dakle, počinje priča, rakija je dobra, meso je pokvareno, prvi dio, narativni dio, taj spori dio, tako da sad ako netko treba u WC ili tako nešto možete sad slobodno. To je priča o dvoje. On i ona su živjeli u terenskom stanu. Obično su za objed, za večeru ili za ručak jeli žuto meso i rizi-dizi, mada on nije bio neki ljubitelj graha. Ali namirnice te u dućanima su imale prijatne cijene, pa su ih zato kupovali.
Obično je nakon ručka ili nakon večere sa stolice prljave tanjure pokupio on. Tako su neko vrijeme živjeli dok se nije dogodilo ovo. Jednog je dana našao svoju suprugu u krevetu sa susjedom. I ispostavilo se da je susjed već dugo vremena njezin ljubimac. Tom spoznajom našao se zatvoren, u šoku, a budući da je inače bio prilično nadležan, rekao je, neću sad praviti neku galamu, a kad već spominjem te njegove pozitivne karakteristične osobine, da kažemo i to kako je bio uobražen, završio je naime fakultet. Dakle, nije htio praviti galamu, nego je istrčao iz njihovog terenskog stana i to točno među pse lutalice. Psi su se nasmijali na njega i napali ga prema Božjim zapovjestima. On se toliko uplašio da se već vidio kako ga u drvetu spuštaju u jamu. Jedan je pas skočio i ugrizao ga u papir na lijevoj nogi. Neki prolaznici, nije ih bilo puno, bili su prilično ravnodušni, nisu se ni počešljali dok su njega napadali psi. Našao se u bolnici, stavili su mu nogu u gips do kuka i sad treba izaći iz bolnice i kako bi ipak koliko toliko nadležno izgledao, napravio je sljedeće. Jednu je čarapu odsjekao, a drugu je čarapu zavrnuo. To je bio prvi dio i prostite što nisam gledala okolo po publici, ali jako sam se morala koncentrirati i nadam se da će sad u drugom dijelu biti jasno da nisam skrenula s uma, da ne želim biti novi Ionesco, da ovo nije večer apsurdne priče i da nemam problema s hrvatskim jezikom. Dakle, drugi dio, meta priča. Ovo je priča fragmentarna, jako moderna, napravljena od različitih postojećih prijevoda, bilo sa hrvatskog na slovenski, bilo sa slovenskog na hrvatski. A kako, da bi se sad mogli pratiti, onda morala sam sve staviti na hrvatski. Neki ste, čula sam, prepoznali da to zapravo nije priča o njih dvoje, nego je to priča o prijateljima. O prijateljima koji su najlošiji prijatelji svakog prevoditelja, a to su takozvani lažni prijatelji. I sad, dozvolite, toliko ipak nisam mogla tih pogrešaka napamet zapamtiti, moram si sad malo pomoći ovim šalabahterom. Dakle, to što se dogodilo da su ručali ljuto meso, jel da, rumen, razlika između slovenskog i hrvatskog, slovenski rumen je hrvatski žut, a ne rumen. Ili to da je on bio nadležan, jel da, pristojan na hrvatskom biti pristojan, ne može biti na slovenskom biti pristojan, jer biti pristojan na slovenskom znači na hrvatskom biti nadležan. Kad su ove stavili nogu u gips, jel da, što je on napravio? S nogavicama je nešto petljao. Na slovenskom nogavica u meni znači čarapa. Dakle, pas ga je ugrizao za list, na slovenskom list znači ovo. To nemamo na nogama. I tako dalje, osim ako je stvarno neki apsurdni tekst. Dakle, to je taj drugi dio koji želi dokazati kako lako se nekog pisca originala zbilja žednog prevede u neki drugi, u neku drugu kulturu, u neki drugi jezik. To što je Renato prije rekao, dakle, to je prevođenje. To je prenošenje značenja i svega toga što je u tom kompletu značenja iz jedne sredine u drugu sredinu. I sad, dozvolite, ako imamo na originalu ovoliko značenja, ovo je značenje, koliko
količina značenja. I ako ćemo u prijevodu dobiti ovoliku količinu značenja, onda tu imamo veliki problem. I sad treći dio, dakle, što ćemo sad s tom rakijom koja je dobra i s tim mesom i s odreskom koje je loše, tu se referira malo na Umberta Eka, već spomenuto, gdje govori o tome, dakle o tim lažnim prijateljima na osnovi jedne izreke iz Biblije, svi, vjerujem, poznajete, duh je voljan, a tijelo je slabo. Odnosno, spiritus promptus est, a taj spiritus prvo lako je onda dolazi do spirit, pa rakija, viski, kako god, a tijelo karo, karne, evo opet smo kod odreska, odnosno mesa. Tako da je to. I sad bi sve jedno dodala, rekla je kolegica, ja sam ipak samo prevoditeljica, to ne postoji. Samo prevoditelj je taj koji može pisca u drugoj sredini gdje prijevod funkcionira kao supstitut originala ili uništiti, doslovno uništiti, ili ga predstaviti na način da dobije i tamo status kakav ima u svojoj sredini. Tako da prevođenje nije bezazlen posao. Plaćanje, to smo čuli, koliko je plaćanje, ali tako jednako znamo da nije sve u parama, nešto je i u novcu.